Dámy i gospodo, dragi prijatelji, ljubitelji ljubavnih stihova, dobro vam večer i dobrodošli na 10. izdanje recitala ljubavne poezije Željka Boc, Marija Bistrica 2013. Dobrodošli na ovaj praznik ljubavi i stihova, kojim se prisjećamo naše drage Željke i koja je ovdje u Mariji Bistrici već 10. godinu zaredom mjesto susreta pjesnika i ljubitelja poezije. Željka Boc rođena je 21. studenog 1976. godine u Zagrebu, kao treća kćerka mame Katarine i tate Stjepana. Djetinjstvo je provela u Lazu, malom mjestu nedaleko Marije Bistrice. Pisanjem se bavila od nižih razreda osnovne škole. Za svoje radove na raznim natjecanjima često je bila nagrađivana. Svoju prvu zbirku pjesama Latice i sreća objavila je 1997. godine. Pjesme je objavljivala u različitim zbornicima i publikacijama. Povremeno se bavila i crtanjima, svoje radove prvi je put javno izložila u knjižnici Bogdana Ogrizovića u Zagrebu, upravo na predstavljanju zbirke Latice i sreća. Završila je prvu pjesničku školu Maje Perfiljeve u Zagrebu, a pisala je tekstove za glazbu. Bila je članica Zagorskog književnog društva. U studenom 2002. izdala je svoju drugu pjesničku zbirku pod nazivom Geometrija, promoviravši je upravo u ovom Domu kulture. Željka je iza sebe ostavila i neke neobjavljene pjesme. Nekoliko njih ćete danas premijerno čuti na ovom recitalu, a one su objavljene u posebnom zborniku tiskanom uz ovaj jubilarni 10. recital pod nazivom Nemoj prekinuti šutnju. Naravno, spomenuti zbornik u kojem su mjesto pronašle sve nagrađene pjesme sa svih dosadašnjih recitala i ove godine tiskan zbornik Hod se nastavlja, no o tome nešto kasnije. Već ste na početku žuli sjajnog Juricu Vubreka, jednog od dvoje naših glazbenih gosti u večeras, koji će nam glazbom uljepšati Željkine stihove. Pa da ih čujemo malo. Niti ljubavi. Izvučene niti provlačim s unutarnje strane. Iglom, na mjesta gdje su bile, vraćaju se, ali ne do kraja. Oparam sve, namotam čvrsto u klupko. Ispletem novo, drugim bodom, ali više nije lijepo kao prije. I prozori su prestrašeni. Odavno se je već odnekud dovukla tamna magla noći na prestrašene prozore. Čekam da najđe netko da upali svjetlo i da se mogu pomaknuti bez straha, da netko ne iskoči iza ugla i da se ne spotaknem o predmete. Praznina u tvome srcu, to sam ja. Kao mrlja boja u platno upita, u tvojim sam mislima. Kao travka neugleda među ružama, to sam ja. Pogledaj, u žaru sam skrivena, ta vatra rasplamsala, tu sam ja. Ovaj sitan plamen u svim bojama. Hvala Jurici za sada. Može jedan pljesak. A dopustite mi da među nama danas pozdravim županicu Krapinsko-zagorske županije, gospođu Sonju Borovčak. Predsjednika i zamjenika predsjednika Skupštine Krapinsko-zagorske županije, doktora Višeslava Čuga i gospodina Josipa Kovačića. Načelnika općine Marija Bistrica, gospodina Stjepana Mukeka. Župnika Župe Lazare, časnog Ivana Kopovića. Članove stručnog ocjenjivačkog suda, predstavnike pokrovitelja, sponzora i medijskih pokrovitelja, sve vas, drage goste, posebno obitelj i prijatelje Željke Boc. U ime pokrovitelja za nekoliko riječi zamolit ćemo najprije načelnika općine Marija Bistrica, gospodina Stjepana Mukeka. Hvala lijepa.
Poštovane dame i gospodo, dragi gosti, dragi prijatelji, evo, najsrdačnije vas pozdravljam i ove godine ovdje na, evo, već desetom jubilarnom susretu povodom, evo, čuli smo kakvih događaja i povodom čega, ali uz lijepu riječ, uz lijepu pjesmu, lijepo mu pjevali, lijepo mu recitirali, tako da, eto, mislim da će i ovo večer proteći sigurno u jednom uvodnom druženju i lijepim riječima koje će sigurno teći večeras ove naše lističke pozornice. Posebno mi je drago što ove godine iznimno veliki broj pjesama i pjesnika i pjesnikima se prijavio za ovaj današnji događaj. Eto, oni koji su imali najviše, da je tako malo, ipak nazovem i sreće, ali možda i naklonost malo stručnog žirija i koji će biti, eto, u mogućnosti da se njihove riječi večeras ovdje čuje. Svakako i svima ostalima iskrene čestitke koji nisu tu, a koji će, eto, možda iduće godine biti među onima koji će biti odabrani. Svakako da je puno lijepih događaja i trenutaka obilježeno ove 10 godina, pa eto, sa takvim željama i takvim nastavkom u svim idućim godinama, još jedan put puno sreće svima onima koji su danas tu u onom stručnom dijelu, već i odlučili koji su pobjedili, a isto tako i onima koje ćemo mi kao publika, evo, danas čiji će stihovi na neki način najviše dopreti do naših uši, ali i do našega srca, i kojima ćemo isto tako reći da vi ste jako dobri, nastavite dalje. Ali i onima koji nisu tu, iste želje. Hvala lijepo, još jedan put srdačno dobrodošlice. A s nekoliko riječi u ime pokrovitelja Krapinsko-Zagorske županije obratit će nam se i naša županica Sonja Borovčak. Poštovane dame i gospodo, dragi pjesnici i pjesnikinje i svi ostali gosti, meni je posebno drago da vas večeras mogu pozdraviti u ime Krapinsko-Zagorske županije u svoje osobno ime. Jako se veselim što sam ponovo s vama zajedno, vidim mnoga poznata lica s kojima se susrećemo na ovakvim prekrasnim događanjima, kao što je ovo jubilarni 10. recital Željke Boc. Ja sam, kad me pitaju neko kako ću proslaviti Valentinovo, ja sam nekada imam već rezervirano, znači danas je to već po 10. puta, jedno lijepo, prekrasno večer. Lijepo je čuti ono što vi, dakle i pjesnikinje i pjesnici, mislite, razmišljate i promišljate o ljubavi i to ste željeli podijeliti sa svima nama. Ja zaista vam čestitam svima vama koji ovim baš ne baš lakim vremenima ipak imate snage, evo da uzmete pero, olovku, većine pišete kompjutor i da ipak ono što je zapravo i lijepo i najljepše u vašoj duši, evo, želite i nama ostalima to uljepšati, ja vjerujem da kao i uvijek ćemo se ugodno i lijepo osjećati i zato hvala svima vama, hvala stručnom žiriju, evo, s koji se uvijek tu nađe i s nama i s vama i ja čestitam svima onima i koji su nagrađeni, ali svi vi koji ste ušli u zbornik i koji ste se prijavili ste pobjednici. Još jedan put želim nam svima da se zaista danas lijepo osjećamo i da ova dvorana koja je kao što vidite obnovljena, mislim da je lijepo, moram reći, evo i pohvalila sam načelnika da je to sad jedan lijep i ugodan prostor i vjerujem da će biti puno pozitivnih vibracija. Evo, hvala vam lijepo. Hvala županici, a u ime organizatora recitala Općinske knjižnice i čitaonice Marija Bistrica i suorganizatora Radija Marija Bistrica, hvala svima koji su omogućili ovu manifestaciju. Pokrovitelji su Krapinsko-Zagorska županija, nacionalno svetište Majke Božje Bistričke i općina Marija Bistrica. Glavni sponsor ljekarne Švaljek Marija Bistrica, sponzori Art Galerija Ptiček Marija Bistrica, cvjećarna Hedera Marija Bistrica, Foto Video Klik i Medni bar Vrlečić. Sponzori nagrada su Milan Horvat Hlebinski, Nedjeljka Hrbić, Rajka Hrbić,
Damir Kukavica, Marinko Maričić i Zvonko Pižir. Glavni medijski pokrovitelj je Radio Marija Bistrica, medijski pokrovitelji su i Glas Zagorja, Radio Hrvatsko Zagorje Krapina, Radio Ludbreg, Radio Martin, Radio Novi Marof, Radio Stubica, Radio Sveta Nedjelja, Radio Zelina, Radio Zlata, Zagorski list i portal Kulture.net. Ove godine na natječaj za 10. recital javio se 91 autor sa 375 pjesama. Stručni ocjenjivački sud u sastavu, Ludvig Bauer predsjednik, doktorica znanosti Dubravka Težak i pjesnik Enes Kišević članovi, odabrao je za zbornik od se nastavlja 56 pjesama, 40 autora. Također stručni sud odlučio i o 3 nagrađene pjesme i 7 pohvaljenih. Vi ćete večeras čuti 30 pjesama koje su pronašle svoje mjesto u zborniku. Naravno, kao i svake godine, i vi ćete, draga publiko, imati priliku izabrati najbolju pjesmu po vlastitom izboru, te će ta pjesma na posljetku dobiti nagradu publike. A još malo željeni stihova. Još učim igrati se. Igrati se znači voljeti vjetar, dok razum si suho lišće, što smo ga pomeli u hrpu. Ponekad mi dosadi igrati se, ali ipak se lijeno ili već nekako dopati metle i pokušam ponovo. Maglovito bučenje. Zamaglio prozor toplino moga daha. Zamaglio jutro prazninom tvojih riječi. Zamaglio dan mrežom tvojih laži. Zamagljile moje oči suzama kojih nisi vrijedan. Slobodno mi malo zaplješete. A prije nego čujemo prvi od 3 bloka pjesama iz konkurencije ovogodišnjeg recitala, čućemo i naše glazbene goste. Već ste shvatili da će za klavirom večeras sjediti Jurica Vugrek, a 10. recital Željka Bocu veličat će nam Renata Sabljak. Molim da pozdravite naše sjajne goste koji će nam na početku izvesti pjesmu Nova. Dobar večer svima. Hvala vam na ovako lijepoj dobrodošlici. Evo, mi smo se konsultirali s Elvisom, ali ja bi zapravo za početak ove večeri, prekrasne večeri, u ozračju ljubavi i znaku ljubavi, željela otpjevati jednu pjesmu na talijanskom za San Rema, koju je izvela poznata pjevačica Giorgia. Pjesma se zove E poi. E poi sarà come morire, cadere giù, non arrivare mai. E poi sarà, come bruciare nell'inferno che imprigiona. Ti pare finale.
poi sarà come sparire nel vuoto che non smette mai. Znamo da je to i najbolji odabir. A onda
Kako se u tom ispjevu opazimo, obojimo pogled? Kao da misli ne postoji. Razdraženi u blagu kipteću i ljudi. Na kogu? Na stazu. Izdavac ili ti ljud na sebe, nejasno mi, ljud na mene. Jer još sam tu negdje i kao paučina pala ti pred oči. Ja tiho izjedam sebe, a nisam kriva. Ja sam svoja samotna jeka i daleka obala. Prostrana pučina širokih pluća. Sebi znana i pregledna, ali ne kao pustinja u kojoj tek zvonki fijuk ili sfumato koji tlac vjetra uzdigne život pjesmi. A ples njegov omani, zastre pogled i vidik. Znaš da nisam razvjetreni pjesak i ne boj se. Neću ti pogled loviti, hvatati. Vidik ti zastigati neću. Ni staklastom oštrinom, ni britkim pogledom neću izazivati suznost u tvojim očima. Ja u tihoj postani i slanih očiju, grizući svoje misli, pred tebe proslavih svu blagost, kao u ritualu sjećanja na davno izgovorene tvoje riječi, koje sada jedem kao presušeni kruh u ime ljubavi, ostavljene u strahu, stavljene u naručaj bijegu ili nježnosti darovanoj prstima vjetra kroz kosu. A Petra Horvatinčić iz Marije Bistrice postavlja pitanje već u naslovu. Znaš, najljepše spavam kada vani kiši i grljavina me tjera da drhtim. No, znaš da se bojim kada sam sama. Glazbu što je kiša stvara najljepše je slušati u dvoje. Kad udari grom i bez milosti me zaslijepi, cijela zadrhti, ukočim se i zastane mi dah. Ali tvoj zagrljaj mi dođe kao mir, toplina. Najljepše spavam kada vani kiše i grmljavina me tjera da drhtim. Znaš? Nije to zbog kiše, ni zbog grmljavine. Znaš? Sanja Damjan, Koprivnica. Oči mogu sjati. U tom kratkom drhtaju svijeta, kad mladost prođe, u treptaju hop. Ludo je bilo voljeti bezuvjetno, ne tražiti baš ništa za uzvrat i samo se smiješi. Ludo je to kad jednim jedinim osmijehom mogli smo prevariti zimu. I danas se pitam kako to od najnježnijeg poljubca oči mogu sjati tako dugo, dugo. Barbara Klebić iz Dubrovnika. Bez naslova. Sama bi bilo moguće praviti ručak i pljuckati vino, uživati u sporosti kućanskih zadataka koji inače iziskuju iznimnu predanost i vještinu. Trčati za tuđom djecom i mačtati o vlastitoj koja će biti ništa manje i ništa više od prekrasna. Jer svijetu trebaju takva djeca, sada više no ikad. Zakopiti se u pjesak i izroniti negdje na Siciliji s crvenom pašminom oko vrata. Svama bi bilo sasvim logično. Svama bi bilo tako jednostavno provesti cijelo popodne na blago oštruganoj vespi i
pjevati karuza falset i nadano se namirisati usred bijela dana i vješati oskudno rublje u sumrak. S vama bi moć mirisala na rub i limun i marcipan i kapučino i jastoge. Vjetar trese rublje na žici. Vi se smijete. Franko Stipković napisao je u Zagrebu pjesmu Samopresom u glavu. Ljudi moji, kakav je on bio vesel, lijep, mladić, vitak i visok, crnih, velikih očiju, crne, kovrčove kose, velikoga čela i krupnog nosa. Pjevao je kao češljuga i uvijek je bio vrlo fin. A onda je trebalo poći u rat, zabraniti Dubrovnik, Gospić, Vukovar. I moje puno sreće sve do Maslenice. Tu mu je jadnom mina obje noge odnijela. Onda su ga poslali u Toplice, a on je opet vesel bio i vicevima i pjesmom ljude veselio. Kao da mu se išta dogodilo nije. Hun se zaljubila jedna bolovuća. Mlad. Lijep. Kao i jabuka. A on je na to zamukao. Nije više viceve pričao. Ni pjesme pjevao, ni veselo bio, pa se jedne noći samokresno ubio. Ljudi moji. Kako sve? Kaže Marija Hlebec iz Krapine. Rekla sam, ma kvragu sve, to je moj san. Znala sam da nemamo sutra, da nemamo još jedan dan. Rekao si, ma kvragu, sve samo još tren. Znao si da sutra bit ćeš daleko i samo njemu. Govorili smo, ma kvragu, sve. U mašti tražili spas. Znali smo da ni u ovome snu nema mjesta za nas. Na kraju smo shvatili. Ma, kvrago sve, život nije lak. Pozdravili se i sjeli. Svatko u svoj vlak. Jedna domaća kuca iz Marije Bistrice, Petra Gorički. B 612. Pričali su mi nekoć o poljima lavande na jugu Francuske. Sjetio sam se jutros tumarajući u magli buđenja kako bih mogao spakirati kofere, staviti ti povez na oči i potegnute odvesti tamo. Ali bio sam prezauzet skiciranjem osobene slobode. Htio sam te vezati za sebe. A ujedno biti slobodan, mijenjati boju sunca u plavičastome okviru neba. Stvoriti od tebe zlatnoga kanarinca u bijeloj šik krletki koji bi pjevao u skladu s notama Pahelderova kanona u dedu. Bio sam prezauzet rušenjem polica s knjigama o poznatim ljubavima Paola i Franceske, Dantea i Beatrice, Tristana i Izolde, koje su mi uvijek bile nesnosne, čak i gore od mojih vlastitih. Prezauzet slaganjem neodgovarajućih fragmenata naše vlastite priče, premještanjem oblaka sa svojega na tvoje nebo. Možda i jesam bio sebičan glumeći pticu sedecu i odlazeći na jug svaki put kada si od mene zatražila istinu. Radije sam te prepustio moru lažnih na.
bio mali princ na asteroidu B612. Pakiram kofer i odlazim, bez onoga malo prije spomenutoga poveza na očima. Spelujem ti objašnjenje. Čitaj između redaka. Hvala Martini i Dubravku, a mi ćemo sada još jednom čuti Renatu i Juricu. Ovaj puta sa skladbom The Greatest Love of All. Nakon The Greatest Love of All vraćaju nam se Dubravko i Martina sa drugim blokom pjesama. Molim vas jedan pljesak za Renatu i Juricu. Can't take.
kad sam ih i onako tebe namijenio. Pod nebom čist i toj svetoj žudnji posvećen, kao zagrižen hodočasnik, prešao sam pustare i šume na praznom nebu zrakama sunca, koju poruku za tebe. Ako gdje na gore pogledaš, da znaš. Preko opustilog trga povaljena tišina. Lijepa, čvrsta i puna tvoje kose i rima. Priliči polako ići, čitati sve što si rekao, saznati gdje smo se sreli prema tome sjećanju, usporediti opise, uskladiti nijanse ili ih divovskim dlanovima sakupiti u jedno, u džep pospremiti kao dugme ili kartu. Pješači kroz dileme, najmajući sluha, niti za druge usne, niti za ruke druge. Pod ovim žutim lišćem život se suši i sahne i ja pomalo ličim na zaborav i starost. Bio sam tvoja mala, neuokvirana slika, kroz prste što je provlačiš, dok tražiš nešto drugo. Pogunde sam glave osjećao tvoje bilo. Udaranje mraka po tvojom prsnom kosti i volio bih da sam hrabrost imao da je slomim i golim rukama uzmem što je moje. Vezan za tvoje grudi, zapetan u tvom nakitu, preslikan u uzorke i boje tvojih košulja, s jesenim vjetrom doputuju gosti nalik na desnu ruku provlačim kroz kosu i lijevo mi stavljam iza uha. Naročito su brzi i ostaju jako kratko, ali dovoljno ipak da se sad uzrujam i ne pitam se više, niti se osobito trudim odgovoriti na upite drugih. Jer grudaju se grane našim uspomenama, i žute dok padaju u san. Ja sam te volio, gledajući kako plešeš po svakodnevnim obvezama, osluškujući tvojih 58 načina da uzdahneš. I bračnom sebi samome, zagrljenim u rukama jeseni, neukost da čitam između tvojih redova. Čujem kako psuješ zbog polomljene potpetice, i kako dozivaš taksi, iako je preskup, da te odveze i odme mom zamrznutom oku, pred oštru zimu i promrzne dlanove, pred prazne ulice i žute kape i šalove, pred svekoliko vrijeme, što ga bez tebe i onako pojmiti ne mogu. Uzalud zima dolazi. I ti odlaziš uzalud. Samo ljubav uludo nije. Pjesma Slavice Sarkotić iz Lekenika. Kaput tvoj od zelena tvida. Ljeta davnog jednog na nekom proklonku u šumskom bez imena, sjećam se, kuća je stajala drvena od hrastovih oblica. U zimzelenu šumu sva urasla biješa, a svuda okolo kao ogrlice grmovi s bobicama crvenim i planim spavaku bez ikakve brige i bez glasa, mirišući opojno u sumrak. Negdje u granju te krijebovi su se gnjezdili i zvali svoje družice krikovima čulnim ispod ljubičastog neba. Na stolu bilo je vino, oporo i crno od noći i od sjena okolnih borova. Vjetar se igrao na našim ramenima i kosu nam rasipao preko lica. Sjedili smo za stolom koji je mirisao na jelovu smolu i svi su pričali i smijali se bez razloga. I rumenjali se od priče i od vina. A ti si skinuo svoj kaput od zelenog tvida. Njime si ugrnuo moja ramena i taj kaput, još topao od tvoga tijela, obgrlio me zaštitnički. Nitko nije obratio pozornost
niti pridao važnost tom činu, samo meni važnom. Nitko. Nitko, vjerojatno, ni primijetio nije. Ni tada, ni kasnije, nikad. Kako su mi oči zasjale zanosom. Iako je prošlo mnogo, mnogo ljeta, s večeri ponekad kad zahladi, na ramenima očutim toplinu tvog kaputa od zelenog tvida. A Božica Brkan iz Zagreba kaže love forever. Nas dvoje nismo više par. Od prekjučer još. Ne bih ni znala da nisi tvitao. Ni svih 140 karaktera nije ti trebalo. Promijenio si status na fejsu. Ponovno samac. Sretan. Ni smajlića nisi zaboravio. Da si mi barem poslao SMS prethodno da me ne zaskoči sretnica, ona tvoja bivša. Sa što kanim donirati muzeju prekinutih veza. Dvojim, da li ja tebe jednostavno treširam posve? Ili da izlistam sve tvoje ljubavne izjave, izljeve, i SMS-om, i tweetom, i mailom, save. Za sjećanje, za mudrost. Hamletovsko mi je pitanje, da li da lajkam ili da hejtam? Ili da sve to jednostavno ostavim? Ostavim kako jest. Ili da se samo tu i tamo prisjetim, da dam da me bolucka? Ili da se pravim da sam ravnodušna, kao lakše na Twitteru i na Facebooku također? Mogu ja i promijeniti status i avatar. Kao kad u potrebi za temeljitom promjenom mijenjam frizuru ili boju kose. Mogu izmisliti i novog njega. Cijelu ljubavnu korespondenciju. Možda te dotakne na timeline-u. Ili da te samo zamračim onom jednom tipkom na tastaturi gore posve desno. Delete. Sve mu unatoč, sad naša ljubav mrtva, još je aktivna na cyberspace-u. Kao svemirskom pućinom brod na kojem je sve izumrlo, kruži uokolo kao svemirsko smeće koji se uzbudi Mayday, Mayday, emergency procedure, ako su ih stigli, zauvijek napustili putnici u skafanderima po nekoj ono sezonskoj svemirskoj modi. I za sve vijeke vijekova plovi od nemila do nedraga, ne mogavši nikamo pristati, niti ikamo doploviti. Ne odgovara više ni na jednu zemaljsku konzolu, ni na jednu lozinku. Niko pa ti bilo su. Sve ih je pregazilo vrijeme. Samo neugodno svjedoči da ti je jednom svaki prostor bio pretjesan da bi mi ukucao rečenicu. I da je bez mene tvoj život bio prazan. Dilitaš li sve to? Čini ti se da ne ponavljaš ljubavnu priču. Ali, eto. Bočica parfema s raspršivačem odavno je ispražnjena. A na Instagramu tvoj brendirani dar s poslovnog puta, s Djutića, još je činjenica vrlo mirisna. I zajedničke fotke sa zajedničkih putovanja poručuju nešto. S dočeka nove godine u našem klubu, s koncerta isluženih rokera koje sam voljela i koje još volim. S tekme na koje smo promukli od navijanja jer smo naši gubili. Traje. I traje. Traje trajno. Kao trajno mlijeko koje smo pili iz jutra, u bestežinskom stanju, kao svemirski šetač. Moonwalker korake naučio si me s YouTube-a,
još čuvan link, još ima puno ulazaka potencijalnih plesača. http://www.youtube.com/watch?v=4anzk.dom Are you okay, Annie? Annie, are you okay? Poput usnule lajke Sputnika ili Apola koji se neplanirano oteše zemaljskoj kontroli. Bekapirana vječna tako putuje. Putuje putanjama. Orbitama. Koji će se eventualno ikad ili nikad ponovno ukrižati. Putuje kao svjetlo zvijezde izumrle prije milijuna svjetlosnih godina. Trajni, dakle happy end. Love forever, i onako još pišu na torti iz vremena kada smo dosezali nebo. I dok se riječi u našem ljubavnom svemiru još nisu otrkle zemaljskoj sili teži. I vlastito značenje. A iz Oroslavija, Mirjana Mikulec i pjesma Ogledalo. Ispred ogledala ponovo istražujem nedostupne predjele svoga odreza. Poput Himalaje znam da mi je nedostupan. Pa ipak učinila sam to. Prosula krhotine po prašnjavom tepihu. Razlomila slike u potrazi za njihovim početkom i granicama. U stakalcima još uvijek tražim zaustavljena sjećanja. Iako znam da sobu treba hitno zatvoriti, zamračiti u popodnevnom svečanom odmoru. Da ogledalo mora ostati cijelo. Oroslavije, kažeš? Da. Još jedna pjesma iz Oroslavija, Vladimira Šunka. Riba i ent vodenjak u tri pjeva. Prvi pjev. U ulici upregnutih slutnji sreo sam sredovječnog Valentina. Ribu u sebi odlučio sam prokazati. Nek budu javne moje buktinje spram nje, jer dok odmara ona spavači na pjesku, a ja uvlačim prste u njene divlje kose, krodeći ih poput mladih stramputica, baš želim da me ugleda i nađe i ostane tako zadovoljno nasmješena za uvijek. Drugdje. Onomad poslije inventure srca odlučio sam tajnu izreći i zaljubine žubore u meni, nekih ona vodenjak zaljeva i gasi, sanjajući tople ljudske kolibe. Pjevajući grleno i hrabro poput mladog ptića u drvoredu poslije proreknutog sna, sve do reinkarnacije u nekog zaljubljenog leptira. I treći pjev sve ovo zajedno. U ulici upregnutih slutnji, onovat poslije inventure srca, sreo sam sredovječnog Valentina, odlučio sam tajnu izreći, ribu u sebi odlučio sam prokazati i zaljubljene žubore u meni. Nek budu javne moje buktinje spram nje, nek ih ona vodenjak zaljeva i gasi. Jer dok odmara ona spavači je na pjesku sanjajući tople ljudske kolibe, a ja uvlačim prste u njene divlje kose pjevajući grleno i hrabro, kroteći ih poput mladih stramputica, poput mladog ptića u drvoredu, baš želim da me ugleda i nađe poslije proneknutog sna i ostane tako zadovoljno nasmišljena zauvijek, sve do reinkarnacije u nekog zaljubljenog leptira. Draženka Bakšaj iz Varaždina. Svjetlost. Daleko od vječnosti,
u istrošenim stranicama nepročitanog, ocijaju zvijezda, nebeskim prostranstvima, sklupčena između sočnih jagoda, mirisnih jorgovana, bolnih stranica prošlosti i neuništivih godina svoje samoće, pijem sokove svog života. Pomiješan sa cvjetnim mirisima, okus je slađi. Ali kroz tijelo putuju gorčine boli. Daleko od smrtljivih i zastajalih dahova, pomučenih mozgova, željnih ljubavi, tvoj mi pogled vraća svjetlost u utrobi mog nerođenog djeteta. A iz Rovinja, Nevenka Uljenić kaže, poslije doznah. Dok su drugdje zidove rušili, mi smo ih među nama podizali. Dok su provalije premošćivali, među nama su se ponori produbljivali. Mimo moje volje, presahnuli su potoci gdje bih lice umivala. I odronila se morska obala uz koju se tvoj brod trebao usidriti. Dugo vremena poslije doznak da si viđen u nekom drugom pristaništu. Na kraju ovoga, ovoga dugačkog bloka, jedna poruka iz gornje Stubice, Darka Ciglenečkog. Ne vjeruj. Ne vjeruj mršavom kuharu. Majci koju u dućanu vrišti dijete i baca se po podu. Blagom profesoru. Svećeniku koji propovjeda o spolnom odgoju. Doktoru koji puši. Krivcu koji stalno žica novac. Škrtom djedu ili baki. Ocu koji pije i kojemu polako poleti ruka. Hipohondru koji stalno kuka. Prodavačici kad ti kaže da ti taj komad odjeće baš super stoji. Muškarcima koji u kosi nose sunčane naočare. Satelitskoj TV prodaje. Obećanju o vječnoj ljubavi. Slijedi još jedan mali predah za Martinu i Dubravka i još jedan glazbeni predah uz Renatu i Juricu. Čućemo pjesmu I'll Always Love You. Love you, I. When
That is all I'm taking with me. So goodbye. Please don't cry. We both know I'm not what you ljubavi.
Izgrađaj mi košulju, imam sastanak. Plače mi šuti. Mila, očisti mi cipele, prašnicu. Čisti mi šuti. Pogledaj dušo, paučina ti visi sa stropa. Skidam paučinu i šuti. Ljubavi, dođi u krevet. Želim te. Uračim se u krevet i zaspim. I to se zove ljubav, zar ne? I Sesveta, Cvijeta Grijak, pjesma pod naslovom Ostavljena. Ostavio me. Otišao skroz daleko. U novi svijet. Eno ga. Na drugoj strani kreveta. Okrenuo mi leđa i na vlastiti pokrivač. Hrče. Ne mogu spavati. Tatjana Gredičak iz Zagreba. Ne želim da se promijeniš. Primio si me kakva sam ti se prikazala na prvi pogled. Zadovoljno si trljao ruke. Pleo si mrežu, razmišljajući još jedna u nizu. Samo ponekad se i sam ribar upetlja u svoju mrežu laži. Što sada? Da ti zaželim sreću? Da se promijeniš? Ni u kom slučaju. Ovako si dovoljno uočljiv za izbjegavanje. Iz Topolovca dolazi pjesma Siniše Matasovića. Nakon svega što smo prošli u životu, ne možeš se samo tako pojaviti nakon svega što smo prošli u životu, pa izjaviti da ni sama nisi sigurna koliko me voliš. Oprostio sam ti cigarete kojima si svakodnevno provjeravala vjerodostojnost moje alergije na duhan. 100 puta. Oprostio sam ti koktele i sva ona profinjena pića zbog kojih sam bez kune u džepu dočekivao jutra 1000 puta. Oprostio sam ti nezainteresiranost za sve ono do čega mi je ikada bilo stalo i tvoje neprimjerene komentare da su kiparstvo i poezija, utopija za gubitnike i zgubidane. 10 puta. Oprostio sam ti poniženja, najgore vrste u društvu, koje nikada i nije bilo Bog zna kakvo društvo, samo si se uvjeravala da ti je to društvo. Koliko je ona puta? Oprostio sam ti neoprostivo. Samo tako. Samo uvijek lako. Vjerujem. Kada ti kažem da ni na kraj pameti nemam ideju oko toga što ću točno odlučiti sutra. Večeras me zaklati i dopusti da sumnjam. Iz Svetog križa začvjet je Mara Jačmenica šalje pjesmu Mostovi okruga. Oblaci slova u vjetru slapicama nizvodno podsjećaju. Pisma, mostovi k tebi i mjesta susretnjanja. Redovi voljenja i praznine žulje, ispisana duša na dlan i strah.
odvojeni svjetovi i sljubljene čežnje, i život što putuje pismima, i bežive izvan njih, jer sve je ljubav u njima. Most, stavanje naših želja i jedinog postojanja, trenucija zdvajanja i tuge, mjesta vječnih htjenja i nadanja, koja nikada ne prijeđe smo zajedno, sačuvana pisma, uvrana godinama, iščitava vraćanje. Vrijeme i ljubav prolazim i ponovno nestajem u njezinom bezgranjskom svijetu. Izrezujem svoja odtugovana, vječno živa slova u konfete pozdrava, oprosta i prijekora i puštam ih slaticama niz vjetra. S našeg neprijeđenog mosta nizvodno odsjećam. Istražim odraz sjedina i svijetu u obladu ljubavi i nedostaje. Zauvijek. Iz Zagreba, Vera Antolić. Bilit. Ljubav, poezija. Moj blog, sorry, književnost, Facebook, glazba, YouTube, volim te, ostavi poruku. Danas mi je rođendan, klikni email nemam.vremena@gmail.com. Ljubav, volim te. Pošalji mi SMS, može na opis. Žurba, sorry. Imaš ime kod sebe. Klikni come back i tako možeš to obrisati. Delete. 091-591-6517, pip, pip, pip. To sam ti ja. Obriši ime. Obriši me. Volim te. Javim se. Nemam internet, mob sam izgubila. 2-3-4-6-6-7-9. Nakon zvučnog signala ostavite poruku. Enter. Ljubav. Delete. Ivana Galić, Šoštarić, sa Bračne, pardon, iz Zagreba šalje pjesmu Giro di Braca, senca di te. Negdje uz cestu između Splitske i Postira zaustavljam automobil. U crčke prijeđenog podneva. Omaglicu daljine stijena omiša. Šumu olea i pins nigra. Modro more koje podiže pura, donosi njivis paljevine skopna i smije. Negdje uz cestu između Splitske i Postira vadim fotoaparat. U njemu se već guraju Milina Milne, Nerežišća, Crkveni Toranj, Ložišća, Azur, Bogovišća na moru, zatim Mirca, Bijeli pokrov, Pučišća, benzinska postaja u Supetru, lice stare žene u trajektnoj luci, Sumartina. Negdje uz cestu između Splitske i Postira snimam fotografiju. Suhoću uvijek žalfija, nemira, duboku pukotinu u kamen, nedostajanje, praznina ispunjava kadar. Jadranka Klapčar Gros iz Beča. Sama. Sama dišem jutro s mislima na jedno more koje ne poznajem. Sama dišem jutro s mislima na jednog psa koji mi još nije liznuo ruku. Sama dišem jutro s mislima na nekoga koga bih u mnoštvu prepoznati željela.
sama više ljudi. Blaženka Lešić, s mora, Kaštel Štafilić, kaže, zatvoriti oči. Dajem ti ruku koja drhti i usne koje šute od straha zaleđene. Ti ne shvatiš koliki se ponor krije u meni, koliko ljubavi treba da ga ispuni. Umorno od borbe odavno ne čujem. Mir oko sebe. Kao stari odsluženi ratnik, bojim se zatvoriti oči, odložiti oružje, iako već dugo neprijatelja nema. Zato budi nježan dok me ljubiš. I polako skidaj ovaj hladan oklop sa moga srca. A sve što nađeš u njemu, tvoje je. Martina Čvek i Luka Posidor. Dragi gosti, čuli ste svih 30 odabranih pjesama. Podsjećamo vas da završite s glasovanjem i da predate glasačke listiće našim kolegicama koje će doći do vas. A da bismo dali dovoljno vremena za zbrajanje vaših glasova, uslijedit će još jedan glazbeni broj. Ovoga puta Renata Sabrak i Jurica Vugreg izvršena na pjesmu Fly Me to the Moon. Sama svoj rep grize i zavuha se navlači.
Baš kak da su iz glave zginuli svi šerafi i gudači. Meste da zamišljile ti, ona si sedi i v susedovoga mačka bez srama gledi. Jedna preventivna, zove se preventiva. Kad prođe ova zima i proljeće, i kada prođe ljeto i jesen, i kad opet dođe zima, znači da se moramo obući toplije, da se opet ne prehladi. Nemoj ni ti prekinuti šutnju. Ugodna vožnja. Ti i ja. Nakon dugo vremena, pomalo zatečeni, nesigurni i sretni. Mogla bih pitanjem o vremenu prekinuti šutnju, ali neću. Želim uživati u njoj. Hvala. Ponovit ću još jednom. U zbornik Hod se nastavlja. Ove godine organizator odlučio tiskati još jedan zbornik. Nemoj prekinuti šutnju. Naziv je zbornika u kojem se nalazi 36 nagrađenih pjesama sa dosadašnjih 9 recitala i 3 sa ovogodišnjih, te 24 neobjavljene pjesme Željke Boc. Ovom prilikom zahvaljujemo obitelji Željke Boc, mami i sestrama koji su odlučili ove pjesme podijeliti sa svima nama. A dok očekujemo da se prebroje vaši glasovi koji će nekome donijeti nagradu publike, objavit ćemo rezultate, odnosno odluku stručnog ocjenjivačkog suda. A da se prisjetimo, stručni ocjenjivački sud djelovao je u sastavu gospodin Ludvig Bauer, predsjednik, te gospođa Dubravka Težak i gospodin Enes Kišević, članovi. Sud je odlučio uz 3 nagrade dodijeliti 7 pohvala. Autori pohvaljenih pjesama dobit će pohvalu i cvjetni aranžman koji je izradila cvjećarna Hedera iz Marije Bistrice. Prije nego proglasimo pohvaljene pjesme, molim načelnika općine Marija Bistrica, gospodina Stjepana Mukeka, da nas se pridruži kako bi dodijelio pohvale. I molim pomagačice da nam se također pridruže kako bi se dodijelile pohvale. Evo, stižu nam i pomagačice, pa možemo proglasiti i prvu pohvaljenu pjesmu. Evo, jedan pjesma za pomagačice. Imaće puno posla. A prva pohvaljena je autorica Željka Čakan iz Zagreba za pjesmu Bez naslova. Druga pohvala ide autorici Ireni Delišimunović iz Dugog sela, iz Dugog sela za pjesmu Uzalu dolazi zima. Nažalost, zbog bolesti Irena nije mogla danas biti s nama, ispričala se, pa ćemo je pohvalu dostaviti kasnije. Molimo pljesak iz jednice. A pohvala ide i autorici Mariji Hlebec iz Krapine za pjesmu Ma kvragu sve. Iz Dubrovnika sa pjesmom Bez naslova. Evo, iz Dubrovnika nam je stigla Barbara. Ja znam način da se stolček donese. Pohvalu dobiva
i autor Siniša Magasović iz Topolovca za pjesmu Nakon svega što smo prošli u životu. Iz Zagreba nam dolazi još jedan pohvaljeni autor, Franko Stipović. Pjesma koja se dobila stručno sudove Samo kresom u glavu. Molimo i gospodin Stipović da primi pohvalu. Sedma, ali najmanje vrijedna pohvala ide autorici Snježani Šoštarko iz Krapinskih Toplica za pjesmu Kad maske padnu. Bernarda je ilustrirala zbornik i ovogodišnjeg recitala Hod se nastavlja, kao i zbornik Nemoj prekinuti šutnju. Uz spomenute plakete su organizatori za nagrađene pjesnike osigurao i slike. Najprije molimo da nam se pridruži članica suda, gospođa Dubravka Težak, koja će dodijeliti treću nagradu. Ocjenjivački sud odlučio je treću nagradu dodijeliti autorici Cvijeti Grijak iz Sesveta za pjesmu Ostavljena. Autorica će primiti nagrade plaketu Hod se nastavlja autorice Bernarde Cesar i sliku serigrafiju Klao Jadranka Ferka. Drugu nagradu dijelit će predsjednik stručnog suda, gospodin Ludvig Bauer, da ga molimo da nam se pridruži. A drugu nagradu stručnog suda dijelio je Tatjani Gredičak iz Zagreba i pjesmi Ne želim da se promijeniš. Pozvamo Tatjanu da primi nagrade. Uz plaketu u kojoj se nastavlja, drugo nagrađena autorica dobiva sliku Tuš u boji, tramvaj svan čežnja, Rajke Hrvić. I konačno pozivamo još jednom na pozornicu našu županicu, gospođu Sonju Borovčak, jer će ona dodijeliti prvu nagradu. A prvu nagradu stručni sud dodijelio je mladoj autorici iz Marije Bistrice, Petri Gorički, za pjesmu B612. Petra je dobila plaketu Hod se nastavlja i sliku Ulje na platnu u jesen Marinka Maričića. Molim vas, jedan veliki pljesak za sve nagrađene.
osnivačkog suda sa nekoliko riječi obratit će nam se predsjednik suda, gospodin Ludvig Bauer, pa ga molim. Nagrađeno, molimo da još malo ostanu, da nam se pridruži nagradna publika, nešto kasnije. Drago mi je da vas i ja mogu ovdje sve srdačno pozdraviti. Također mi je veoma drago da se ova jako lijepa tradicija eto, glatko nastavlja i ide naprijed. To je zasluga ne samo organizatora, nego svih vas koji zapravo dajete tome velik doprinos svojim stihovima. Kao što je poznato, gledam u poeziji na prvom mjestu, ovakvoj poeziji, lijek protiv gorčine svakodnevice, lijek protiv sivila, dosade i drugih loših stvari. Poezija nas čini zaista plemenitijima, a spojena s ljubavlju čini nas još i nesebičnima. Ove godine mogli smo ustanoviti da kvaliteta stihova koji stižu stalno raste, kao da se oni koji nam šalju stihove sve bolje snalaze s riječima, ali vjerujem da u tome ima i neke, pa recimo čak edukativne zasluge ove manifestacije ovog festivala. Ne zbog toga što bi žiri predstavljao stroge učitelje, nego zbog toga što ovako javno čitanje poezije otkriva šta je u njoj najbolje, otkriva njezine vrline. Htio bih s vama podijeliti još i svoje neke osnovne dojmove o stihovima koje smo dobili, a to je da imamo puno više slobodnog stiha na račun vezane poezije koja gotovo da se gubi. Možemo za tim dijelom zažaliti jer i vezana poezija ima svoje kvalitete, ali isto tako razumijem da nakon tisuća ili valjda milijuna napisanih rima, teško je pronaći danas i opet one koji se doimaju sasvim novo i svježe. Ipak, eto, ni slobodni stih nije tako slobodan kao što se čini i mnogi autori srećom to znaju. Dakle, i to traži veliku disciplinu i drago mi je da se ide tako tim putem. Čini mi se da još jednu kvalitetu želim treba istaknuti, napisao sam to u predgovoru ovoj knjižici, u ovom zborniku, a to da ne samo ima sve više pjesnikinja, žena pjesnika, nego je sve više poezija posvećena svijetu žene. I to u cijeloj širini, onako kao u Bibliji, od bludnice do svetice, mislim da je tako u nekoj od pjesama bilo doslovno rečeno, ali svega onoga što žena predstavlja u suvremenom svijetu, a drago mi je da je to, ima tu pored emocija, recimo uzvišenih, plemenitih, ispunjenih čistom, iskrenom ljubavlju i toplinom, i onih gdje se ta iskrenost zapravo pojačava nekom jednostavnošću i ironijom, kao što ste i večeras mogli doživjeti. Nezgodno je što nijedan zbornik ne može obuhvatiti sve radove, jer eto, onda se mora rezati i imali smo nezahvalan kirurški zadatak da odrežemo i neke stihove koje bismo rado propustili i predstavili dalje. Nadam se da to nikoga neće obeshrabriti i da ćete i dalje davati svoj doprinos ovoj vrijednoj manifestaciji. Svima vama koji to činite, čestitam i zahvaljujem. Hvala gospodinu Pavlovu.
s nama je danas i profesorica Stanka Pavlina, koja je napisala osvrt na prvu zbirku pjesama Željke Boc, Latica i sreća, a bila je član stručnog suda na prvom recitalu Željka Boc. Molimo profesoricu Pavlinu da nam se obrati s nekoliko riječi. I vas sve koji ste uveličali i pomogli ovu prekrasni recital. Imala sam čast da budem među prvim recenzentima kad se otkrivao talent naše drage Željke. Ovdje su te pjesmice, kako sam otišla u svojim godinama u dom umirovljenika, bacala sam garderobu, bacala sam knjige i potrošene materijale, ali ovo nisam mogla baciti. To je za mene blago, dragocijenost. I uzbuđena sam jer kako me je pogodila tragična smrt naše Željke, koja je bila lijepa, nadarena, puna života i koju sam iskreno zavoljela. Tako da mi je danas posebna čast i dok naš Zagreb slavi ludo Valentinovo, piju, pjevaju, ja sam se odlučila doći ovom. Jer znam da će dobiti moj novo bogatstvo, sreću i hvala vam. Pozvaćemo sada i našeg dragog Enesa Kiševića, koji je već na nogama, još jednog jubilarca koji je s nama od prvog recitala. Ove godine imao je dodatni posao odabrati Željkine pjesme za zbornik Nemoj prekinuti šutnju. Pozivamo Enesa da nam prenese svoje dojmove. Sretali se u zdravlju, u miru i u ljepoti. Evo, nagrade su, sve su žene dobre nagrade. Žene nas donose na ovaj svijet s velikom boli i sa svjetlom nas vode kroz ovaj naš život. 10 godina čini se i malo, ali i mnogo. 10 godina posvećenosti, skrbi, pažnje, u dijete rođeno, a kamoli u čovjekov duh je veliko. Ovo što kaže gospođa Pavlina Krasna je rekla, sve sam odbacila, ali nisam mogla odbaciti to. Ono najljepše što je Željka u sebi nosila, sad diše stotine pjesnika diljem Hrvatske. To je stvarno dika ovog lijepog mjesta Marije Kristice i vas sviju. Drago mi je da je 10 godina da smo ovdje zajedno. Vidim, recimo, Sidor je moj kolega s akademije i krasno govori poeziju. Kad njega čujemo, da kažem, Bože, mogli smo nagraditi i druge, ali svi koji su ušli u ovaj zbornik, vrijedni su nagrade. I oni koji su ušli i koji nisu pohvaljeni, nagrađeni, vrlo su male među njima razlike, jer njihove riječi su sve točnije i točnije. Evo, vidim Sidora, pa znam kada je Martinu dobio ovdje, bila mu je do uha, a sad ga je prerasla u 10 godina. Ali krasno, mislim, ovo je stvarno velika svečanost riječi, velika svečanost poezije i lijepo da je posvećena Željki Boc. Evo, hvala svima vama koji ovo podržavate i hvala pjesnicima koji se odazivaju na ovaj hod koji se nastavlja. Jer da bi se hodalo, uvijek jedna noga mora biti u zraku, a jedna na zemlji. Tako i ljudska riječ. Hvala vam. Enes će nam dodijeliti i nagradu publike. Dvije su specifičnosti koje smo sad zaključili, vezane uz ovogodišnji u vaš odabir.
najmanja razlika koje se ja sjećam do sada u povijesti recitala na ovom desetom, samo su dva glasa između prve i druge pjesme prema vašim glasovima. I još jedna specifičnost, naime ove se godine poklopio sud stručnog suda i vaš sud, a to znači da je nagradu publike dobila Petra Gorički za pjesmu B612. U njoj moramo znati da dođe na pozornicu jer je tu s nama, kad molimo pomagačice da joj pomogu da odloži ovu sliku koju drži, a gospodina Krišovića da je preda još jednu, jer kao dobitnica nagrade publike dobit će sliku akvarel grafiku pejzaž Milana Horvata Klebinskog. Evo još jedan pjesak za dvostruku pobjednicu recitala Željka Hoca 2013. Petru Gorički iz Marije Bistrice. I plaketu još za nagradu publike, odnosno ovdje na gratulaciju za nagradu. Evo sad još može par fotografija i onda ćemo konačno osloboditi naše dobitnike nagrada i članove stručnog suda. Slobodno mi još jednom za plješćiti. Da se čuje na slici. Hvala lijepa. I kako to obično biva na ovom dijelu recitala, još ćemo jednom čuti sve nagrađene pjesme. Martina Čvek i Dubravko Sile. Evo ja ću krenuti od trećega mjesta. Dakle, treća nagrađena pjesma je Cvijete Grijak i Sesveta pod naslovom Ostavi me. Ostavi me. Otišao skroz daleko, u novi svijet. Eno ga. Na drugoj strani kreveta. Okrenuo mi je leđa, ima vlastiti pokrivač. Hrče. Ne mogu spavati. Druga nagrađena pjesma je pod naslovom Ne želim da se promijeniš, a napisala ju je Tatjana Gredičak iz Zagreba. Primio si me kako sam ti se prikazala na prvi pogled. Zadovoljno si trljao ruke, pleo si mrežu, razmišljajući još jedna u nizu. Samo ponekad se i sam ribar upetlja u svoju mrežu laži. Što sada? Da ti zaželim sreću? Da se promijeniš? Ni u kom slučaju. Ovako si dovoljno uočljiv za izbjegavanje. Deset godina sam čekao ovaj trenutak. Prvi puta mi se dogodilo da publika bira pjesmu koju sam ja čitao da bude. Jednom sam čak i opadio. Pričali su mi nekoć o konjima lavande na jugu Francuske. Sjetio sam se jutro stumarajući u magli buđenja kako bih mogao spakirati kofere, staviti ti povez na oči i potajno te potresti tamo. Ali bio sam prezauzet skiciranjem osobne slobode. Htio sam te vezati za sebe, ujedno biti slobodan, mijenjati boju sunca u plavičastom okviru neba, stvoriti od tebe zlatnoga kanarinca u bijeloj šeli šik krvetki koji bi pjevao u skladu s notama Pahelbelova kanona u dedu. Bio sam prezauzet rušenjem polica s poznatim knjigama,
knjigama o poznatim ljubavima, Paola i Franceske, Dante i Beatrice, Tristana i Izolde, koje su mi uvijek bile nesnosne, čak i gore od mojih vlastitih. Prezauzet slaganjem neodgovarajućih fragmenata, naše vlastite priče, premještanjem oblaka sa svojega na tvoje nebo. Možda i jesam bio sebičan, glumeći pticu, selicu i odlazeći na jug svaki put kada si od mene zatražila istinu. Radije sam te prepustio moru lažnih nada. Bio mali princ na asteroidu B612. Pakiram kofere i odlazim bez onoga malo prije spomenutoga poveza na oči. Sperujem ti objašnjenja. Čitaj između redaka. Martina Čvek, dobro posidaj. Još jednom im zahvaljujemo. Ovo je 10. recita Željka Goc i na neki način slavljenički. Neki su ljudi s nama od samoga početka i organizator knjižnice čitaonica Marija Bistrica, točnije ravnateljica Mira Prižir, željela iskoristiti ovu priliku i uz male darove zahvaliti se jednom mješovitom kvartetu ljudi koji je svi ovih 10 godina s nama dijelio radost pjesništva uz Željkin recital. Stoga pozivam Miru Prižir da nam se pridruži na pozornicu. A svih 10 godina urednica zbornika Hoce nastavlja, a ove godine iz zbornika Nemoj prekinuti šutnju, je naša draga profesorica Ivančica Tomorad. Pa ju pozivamo da primi kao znak zahvale za svih ovih 10 godina prigodni dar za koji se pobrinula Art Galerija Ptiček Marija Bistrica i Cvjećerna Hedera. Željkinu drugu zbirku Geometrija likovno je upotpunila Bernarda Cesar. Sjećam se tadašnje Željkine radosti. Pogodila je točno ono kako sam ja zamišljala, govorila je Željka. Bernarda je stoga bila sasvim logičan izbor za likovnu urednicu svih zbornika izašlih u ovih 10 godina, a pored toga je autorica svake godine zanimljivih i neobičnih plaketa koje dobivaju nagrađeni pjesnici. Pozivamo Bernardu da također primi iz ruku naše Mire prigodni dar koji je izradila Galerija Ptiček, aranžirala Cvjećerna Hedera. Ovo je prilika da se prisjetimo i interpretatorica koje su bile s nama na recitalima. Rosanda Kokanović na prvom i Vesna Tominac-Matačić na drugom recitalu. Od trećeg do danas, i nadamo se i dalje u budućnosti, s nama je Martina Čvek. Njihov iskusni kolega, suinterpretator, svih 10 godina bio je gospodin Dubravko Sidor. Ovo je stoga prava prilika za jednu veliku zahvalu. Molimo Dubravka da nam se pridruži i primi sliku, grafiku, akvarel Bistrica, autora Zvonka Pižira. Dan je kao sunčan, ti si kao veseo, prolaziš kao nemiljete. Svima je kao lijepo, svima je kao dobro, svima je kao ludo i ti si kao sretan. Živi se kao u miru, ptice su kao slobodne, budućnost kao na dlanu. Savjest je kao čista i suncu je kao jasno. O srce kao pjevaj. Svi se kao brinu o svima. Svatko je prijatelj. Kao.
svima je kao stalo do tebe i do svijeta. I dan kao ode i ti se kao smiješiš. I ništa te kao ne boli. Trebali bolje najave za čovjeka koji je 10 godina s nama, koji je postao Željkin prijatelj kroz njene stikove, za čovjeka koji je kroz ove recital postao naš prijatelj Marije Bistrice, ugradio dio sebe u ovaj recital, Enes Kišević, 10 godina s nama. Primit će s nekoj uljena platno potret, pazite, Enesa Kiševića, kakva slučajnost, Damira Kukavice. Jel sliči? Još jednom veliko hvala slavljenicima, ali i svima ostalima koji pomažu da ovaj recital opstane. I molimo za završnu riječ našu šeficu, ravnateljicu knjižnice Miru Pižir. Dragi pjesnici i pjesnikinje, ljubitelji pisane riječi, dozvolite mi da se na kraju još jednog recitala ljubavne poezije Željka Bosta zahvalim. Našim dragim pokroviteljima Krapinsko-zagorskoj županiji, općini Marije Bistrica i središtu Majke Bože Bistrica. Hvala vam što ste svih ovih 10 godina bili naš vjerni pratitelj i što ste prepoznali vrijednosti ovog našeg recitala. Nadalje, zahvaljujem svim sponzorima, medijskim pokroviteljima i tiskovinama, a nadasve cijenjenoj obitelji Željke Bosta. Veliku zahvalnost dugujem ljudima koji su ove godine imali zaista najteži zadatak, a to su naši članovi stručnog suda, gospodin Ludvig Bauer, Enes Kišević i Dubravka Težak. Hvala vam još jednom. Zahvaljujem našim urednicima, profesorici Ivančići Tomorat i likovnoj urednici Bernardi Cesar, koje su s nama, evo, kao što ste čuli, svih ovih 10 godina. Hvala voditeljima Jeleni i Elvisu, hvala interpretatorima Martini i Dubravku, zaista bili su sjajni, i hvala neponovljenim glazbenicima Renati i Jurici. Hvala vama, dragi pjesnici, što ste se odazvali na ovogodišnji recital ljubavne poezije Željka Bosta i naravno upućujem vam poziv da se u što većem broju odazovete na 11. recital ljubavne poezije Željka Bosta 2014. godine. I na kraju veliko hvala svima koji su na bilo koji način pomogli u pripremi i realizaciji ovog našeg malog jubileja. Kako je naš dragi poeta rekao, sretali se u zdravlju, miru i ljepoti. Hvala najljepša. Hvala Miri, bez koje ovog svega znamo to svi ne bi bilo. Prije samog kraja još jedan glazbeni broj. Renata Sabljak i Julica Ugrek za kraj svog današnjeg nastupa konačno će izvesti pjesmu No One. Evo, čestiti svima koji su sudjelovali, ne samo nagrađenima. Nadam se da ste uživali poput mene ovu večer. Želim vam svima puno, puno ljubavi u životu. Hvala vam.
2014. Hvala vam lijepo.